Evo, dobar dan, dobro jutro svima. Zahvaljujem na dolasku Petica Medija i poštovanim korisnicima gradskih potpora za 2020. godinu. Samo par rečenica prije nego što sa nekog korisnika srećemo, potpišemo ugovor, uručimo i tijekom danas do podneva rasporedili smo, čini mi se, na pola sata i sve ostale na potpisivanje ugovora. Danas ćemo ukupno potpisati 653 ugovora sa 417 korisnika. Ovogodišnji javni poziv za potpore gospodarstva na području grada Đakova ovim zapravo se i završava. Moram samo napomenuti da je ukupno bilo prijavljeno 795 prijava na naš javni poziv. Postupkom administrativne provjere 132 prijavitelja utvrđeno je da nisu ispunjavali uvjete javnog poziva, tako da ostajemo na ovih 653 ugovora. Današnjim potpisivanjem ovih ugovora završava trogodišnji program potpore razvoja gospodarstva na području grada Đakova koji je bio za razdoblje 2018. do 2020. godine. Jednako tako imali smo uz njega i onaj program potpora u poljoprivredi za ovo trogodišnje razdoblje. Samo bih malo se osvrnuo na ove tri godine. Prvi put, znači, grad Đakovo je tako nešto uveo 2018. godine i sve skupa nešto malo manje od 6 milijuna kuna iz gradskog proračuna kroz ove tri godine, što na potpore gospodarstvu, što na potpore poljoprivredi kroz ovaj program isplaćeno. Vrlo brzo ćemo već početkom iduće godine opet novi trogodišnji program sastaviti, da ga poslati na mišljenje i na suglasnost Ministarstva gospodarstva i planiramo odmah brzo ići sa raspisivanjem javnih poziva. S obzirom da je ova 2020. godina bila obilježena i o ovom cijelom pričom oko korone, naravno imala utjecaj na gospodarstvo, tako da vjerojatno će i javni poziv za iduću godinu biti sličan ovome, znači biti obilježen tim potporama, očuvanju radnih mjesta, te potporom za ugroženost poslovanja kao posljedica koronavirusom. Nadamo se svi skupa da će to što prije stati i mi iz grada Đakova potrudili smo se nadovezati se na one potpore što država je cijelo ovu godinu isplaćivala i što je Županija Osječko-baranjska isplaćivala, te nekako zajedničkim snagama pomoći zapravo vama da opstanete. Nije sve u ovim sredstvima što grad Đakova isplaćuje, posjetit ću samo da je grad Đakovo tijekom ove godine se i odrekao dijela prihoda, znači vaših obaveza prema gradu, tako da ovaj iznos od 2 milijuna 533 tisuće kuna koje potpisujemo danas, ako bismo tu pribrojili i ove davanja kojih se grad zapravo odrekao, odnosno oslobodio vas, ide taj iznos i preko 3-3,5 milijuna kuna. Evo, toliko od mene za početak. Evo nekoliko rečenica, nadležna pročelnica Upravnog odjela za poljoprivredu, gospodarstvo i turizam, pa ćemo onda i potpisati ugovore. Evo, Sanja, izvoli. Hvala lijepa. Evo, čestitam svima koji će dobiti sredstva danas po ovim ugovorima. Pred nama je uistinu bio velik posao, težak posao, obzirom na broj prijava, čak 795. Javni natječaj je zaključen 18. rujna. I evo, u istinu su i službenici u upravnom odjelu imali jako puno posla, najprije pri administrativnoj procjeni, a onda nakon toga i povjerenstvo radilo danima, ajmo tako reći, na ovim potporama kako bi što pravednije i ocijenilo i dodijelilo našim poduzetnicima. Odnosno, predložilo gradonačelniku donošenje odluke za dodjelu ovih sredstava. Moram također napomenuti da bi možda i ovaj javni poziv ranije priveli kraju, no međutim i mi smo u upravnom odjelu bili pogođeni koronavirusom, tako da smo bili prepolovljeni, a 15 dana u izolaciji, 2 tjedna ne raditi, to svakako povlači posljedice i automatski se produžava ovaj posao za još 2 tjedna. No, nadamo se evo da ćemo danas uspješno potpisati sa svim korisnicima ovih potpora i ugovore i sredstva će biti već drugi dan na njihovim računima. Evo, toliko od mene.